Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. Samo fakti. Dobrodošli u podcast Samo fakti, ja sam Mirela Pejaković-Levstek, a moj gost je novinar agencije France Press, Ivan Fischer. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama. Evo, vi ste se pridružili timu za digitalnu provjeru, dakle agencije France Press 2023. godine kao novinar za provjeru činjenica za Hrvatsku. Tako je. Dugačka titula. A bome i posao. Ima ih i nekoliko, da, novinar za digitalne istrage, digitalni istražitelj, fact checker, sve su to titule za isto radno mjesto zapravo. Ono što radimo su da digitalne istrage, provjera činjenica. Koliko je to težak posao? Odnosno, što zapravo točno radite? Evo, možda ljudi ne znaju, ali agencija France Press je, dakle, veliki pogon. Nije to nešto što smo mi navikli vidjeti, evo, kod nas. Tako, velika globalna tvrtka, prisutna u gotovo svim zemljama svijeta, više od 1500 novinara diljem svijeta. Mislim da je treća od 3 najveće novinske agencije, znači nakon Reutersa i Associated Pressa je Agence France Press. Agence France Press je krenuo u provjeru činjenica prije nekoliko godina na području Europe sa jednim fact checkerom u Parizu, ali su se do danas isprofilirali kao zapravo vodeću novinsku agenciju u provjeri činjenica. Danas je više od 20-ak fact checkera samo za područje Europe. Ja radim za područje Hrvatske, radim sa kolegama iz Beogradskog ureda, zapravo pokrivamo cijeli Balkan, s tim da se svako specijalizira za svoje područje, ali zbog prirode širenja dezinformacija i sličnog jezika, dezinformacije vrlo lako prelaze iz Hrvatske u Bosnu, u Srbiju, nazad u Bosnu, u Hrvatsku, tako da jednom kad krenu kružiti neke dezinformacije na jednom od naših jezika, vrlo brzo osvanu na svim jezicima. Tako da vrlo često se podijelimo da napravimo jednu provjeru činjenica i onda je samo ukratko adaptiramo na susjedni jezik. France Press i portal Oštro, čija je urednica Anuška Delić, koja je isto također gostovala kod nas, dio su Adria Digital Media Observatory. To je ovako opet dugačak naziv. Što je to? Čemu se točno radi? To je jedan u nizu europskih digitalnih observatorija, znači organizacije koje se bave kako provjerom činjenica, tako i promocijom zapravo medijske pismenosti, razumijevanja širenja dezinformacija, misinformacija i općenito educiranja, znači kako novinara, tako i općeg stanovništva. Adria Media Observatory uključuje Sloveniju i Hrvatsku, gdje surađuju znači portal Oštro i agencija France Press, uz sveučilište u Dubrovniku, koje je nositelj projekta. I mi se zapravo bavimo, moj osobno posao je izrada provjera činjenica za područje Hrvatske unutar Adria Media Observatorija, ali radi se o programu financiranom iz fondova Europske unije. Na razini Europske unije ima 10-ak takvih medijskih observatorija kojima je cilj zapravo istovremeno pratiti i trendove u dezinformacijama. Znači vidjeti kako se pojedini narativi dezinformacija kreću kroz države Europske unije, na koji način se šire, koji su popularni gdje, koje su glavne teme, jer činjenica je da većina narativa dezinformacija su ciljani. Znači neko se u nekoj prostoriji sjedne, osmisli priču koju žele prodati ljudima i marljivo radi na tome da se kroz razne agente, botove, osobe pod lažnim profilima gura određena priča koja nije točna, koja je najčešće ili zvučena iz konteksta ili potpuno lažna, kako bi se promijenilo javno mijenje o nekoj temi. Možete mi dati neki primjer? Možda da ljudima bude plastičnije. To je, stalno govorimo o dezinformacijama, ali danas ljudi misle sve da je prava informacija. Pa evo, nedavni primjer, znači širi se vijest o irskom učitelju koji je navodno uhićen zbog toga što je odbio prihvatiti rodnu ideologiju. Širi se snimka
autentična, mladog Irca kojeg odvodi Angardas Johana, znači irska policija. Čuju se ljudi u pozadini kako viču, sramota vas bilo Garda, sramota vas bilo, čovjeka odvodite samo zato jer ne želi priznati rodnu ideologiju. On viče kako on ne želi zapovjeriti učenicima da koriste blokatore puberteta. I po društvenim mrežama u Hrvatskoj i susjednim državama se predstavlja ta snimka kao da je zapadni svijet potpuno poludio. Znači čovjek koji po njima ima razumne stavove biva kažnjen, odveden u zatvor zato jer je on ne želi transrodnom učeniku reći oni. I to je to, tu priča staje i ljudi tu snimku vide i stvarno si misle, pa ovaj svijet stvarno je poludio, mislim, oni zatvaraju čovjeka, pa ne znam ni jel bi ja rekao nekom oni kako bi se snašao u toj situaciji. Dojma se razumno, snimka postaje viralna, ljudi svi, pojačava se taj narativ koji zapravo originira iz, ajmo reći, najčešće iz američkih konzervativnih udruga, ali dolazi i s ruske strane o toj jednoj dekadenciji zapadnog društva, o toj urušavanju moralnih vrijednosti i uništavanju obitelji. No, iza te snimke postoji prava priča, pravi kontekst. A riječ je o tome da je taj učitelj pripadnik jedne ekstremno evangeličke kršćanske obitelji, 10 braće i sestara, koji su politički aktivisti i koji konstantno proizvode takve incidente i ekscese kako bi dospjeli u medije, kako bi prikazali sebe kao žrtve zlog sustava. I taj profesor je zapravo dobio otkaz u svojoj školi jer je prekinuo, i sad ovo je ultimativna ironija, on je prekinuo svetu misu na kojoj je bio biskup Irske, u kojoj se slavila 260. godišnjica njihove katoličke škole. On je prekinuo misu kako bi umjesto biskupa počeo propovijedati i odbacivati transgenderizam i trans prava. Molio ga je školski kapelan, ga je povlačio za rukav, molim te prestani, ono nije ni vrijeme ni mjesto, on ga nije slušao. Na kraju ga je biskup morao prekinuti da završi svoju misu. Da bi nakon te mise učitelj napao učiteljicu na večeri nakon i počeo se na nju derati da on ne želi prihvatiti transgender ideologiju, da on ne želi, i nakon toga su ga suspendirali. Zašto? Ne zato jer je on odbio transgender ideologiju, nego zato jer je napravio scenu na 260. godišnjici proslave osnivanja škole. No, on je nakon što je suspendiran nastavio dolaziti na posao i pokušavao držati dalje predavanja. Znači, ometao je nastavu zamjenskih učitelja i u školi su ga zamolili da prestane. On je odbio. Oni su rekli sudu, molim vas, on je suspendiran, ne želimo da dolazi u školu. Sud mu je zabranio i rekao, nemojte dolaziti u školu. On je opet nastavio. I sud je rekao, ako nastavite dolaziti u školu, mi ćemo vas morati fizički odvesti. I on je nastavio i oni su ga fizički odveli. I donijeli su odluku, zbog nepoštivanja suda stavit će se u zatvor dok ne obeća da neće više ići u školu. I on je rekao, ja to ne želim obećati. To je kršenje mojih ustavnih prava, ja imam pravo ovdje raditi, ja imam pravo predavati što želim. Pustili su ga za Božić jer nije bilo škole, nije bilo nastave. Čim je ponovno počela nastava, evo njega opet u školi. I opet je došla policija po njega, opet su ga odveli. Znači, kad god je prekid nastave, njega puste iz zatvora jer nema više razloga da ga drže zadržanog. Čim ponovno počne nastava, on se opet pojavi u školi. Uzrujava učenike, uzrujava roditelje učenika, uzrujava profesore koji tamo rade. U međuvremenu dobije i otkaz. Znači, on više stvarno nema zašto biti u toj školi. I sad, da neki nepozvan čovjek konstantno dolazi u vašu školu, pa i vi bi htjeli da ga policija odvede od tamo, ne? Upravo tako. Ali eto, znači, i ovo je sad snimka nastala zadnji put kad je on ponovno nastavio dolaziti u školu, sud je ustvrdio da on nastavlja dolaziti u školu i poslali su policiju da ga opet skupe. Njegova obitelj je znala da će doći policija i napravili su sve kako bi od tog napravili maksimalni cirkus. Kako bi se tu okupili ljudi, kako bi oni dovikivali, izvikivali parole i sve to skupa predstavili kao da on nekakav križarski ratnik za kršćanska prava. S time da ljudi koji su mu dali otkaz, 4 njih su visoko rangirani članovi svećenstva u Irskoj, jer je škola katolička škola.
Znači, on je čak i kontra katoličke crkve, mislim, prekinuo je i biskupa. Ali za opći narativ to nije bitno. Znači, narativ dolazi u Hrvatsku, upakiran u lijepu malu scenu. Eto, vidite, siroti, normalni, razumni profesor, odvodi se u zatvor, zato jer odbija zle dekadentne... Ali taj video se dijelio i po etabliranim medijima. Tako je. I nekim desnim katoličkim medijima po Hrvatskoj masovno se širi taj video. Uz manje ili više točnih informacija. Znači, to je ona velika razlika između netočne vijesti i nedostajućeg konteksta. Dakle, dezinformacije je nešto što se, evo vidimo, širi u svakom kontekstu. Kako se boriti onda protiv, dakle, širenja dezinformacija i lažnih vijesti? Dakle, nije samo jedno, dakle, mi imamo sad tu cijeli sklop. Ne volimo ih zvati lažne vijesti, čisto zbog konotacije proistekle iz predsjedničke američke kampanje 2016. godine, kada se pričalo o tim lažnim vijestima. Ne postoje lažne vijesti, postoje vijesti i postoje dezinformacije. Postoje dezinformacije koje se prave da su vijesti, ali mi recimo insistiramo na terminologiji netočno. Znači, nešto je netočno, također lažno implicira namjeru laganja. Nije uvijek to slučaj. Neki stvarno namjerno šire dezinformacije, ali neki ljudi, zapravo većina ljudi koji pomažu u širenju dezinformacija, čine to zato jer vjeruju da je riječ o istini. Oni vjeruju da je to sad stvarno ono što vide, ono što jest, i onda oni to dijele iz svojeg vlastitog osjećaja zabrinutosti, moralne dužnosti, ljutnje, veselja ili čega već god. Koliko su društvene mreže krivci pod navodnicima zbog ovih situacija u kojoj se zapravo danas nalazimo? Društvene mreže su platforma gdje svako može pisati i reći što god želi. Neki su uveli gumbić koji kaže ok, ovo je dezinformacija, ovo je netočno. Neki poput X-a puštaju sve. Brana je otvorena, pa dokle ide? Pa to je jedno složeno pitanje. Za početak prava slobode govora, gdje se mi moramo pitati gdje ono prestaje, gdje počinje nekakva odgovornost. Mi kao novinari znamo da sloboda govora nije apsolutna, da ne mogu utrčati u punu dvoranu i vikat vatra, vatra. Znači, to je zato jer znamo da ću napraviti štetu fizičku ljudima. Dezinformacije također mogu raditi ozbiljnu štetu. Mi imamo hrpu dezinformacija o zdravlju, recimo, o zdravstvu, koji ili promoviraju lijekove koji to uopće nisu, ili ljude plaše da ne uzimaju lijekove ili cjepiva koja realno spašavaju živote. Znači, to su dosta opasne dezinformacije, koje po meni su u rangu toga da ja ulječem u kino i vičem vatra. Takve stvari trebale regulirati. Znači, ne možemo sad svakom pustiti da, ili neko kaže ja sam liječnik i ja ću vam reći nemojte nikad uzimati, ne znam, antibiotik. Mislim, jesi li ti stvarno liječnik? Na temelju čega ti to tvrdiš? Trebamo naći neku finu ravnotežu, jer uvijek postoji mogućnost da stvarno neki stručnjak ima drugo mišljenje, možda će se s vremenom pokazati da je on u pravu. Ali ne možemo dopustiti da se tvrde očito netočne tvrdnje ljudima koji ne znaju razlučiti njihovu vjerojatnost. Znači, ako jedan stručnjak kaže jedno, a 99 stručnjaka kaže drugo, trebamo se barem ograditi, trebamo barem reći ok, ovaj čovjek tvrdi ovako, ali većina drugih njegovih kolega se ne slaže s njim. Svi kažu je, i Einsteinu su se smijali i Galileu su se smijali, jesu, ali su onda kasnije išli provjeriti njihove teze i ustanovili su da je točno. Znači, postoji proces koji će dovesti do zaključivanja, ajmo reći. Znači, ako imamo neku studiju koja kaže limunov sok liječi rak, ok, imamo jednu studiju. Jedna studija samo po sebi ne znači ništa. Treba nam 2, 3, 5, 10. Ajmo, idemo vidjeti. Ajmo sad gledati na ovih 10 ljudi, jel liječi rak. Ajmo gledati na ovih 50 ljudi. Dok ne vidimo na 500 ljudi kroz 10 studija da nešto stvarno pomaže na način na koji se tvrdi u jednoj studiji, ne možemo biti sigurni. Trebamo biti oprezni, trebamo napraviti nekakav odmak. Mislim, ovo sad govorim kao savjet općenito populaciji, jer ljudi vide jedno istraživanje i onda su s time i onda ga uzimaju kao apsolutnu istinu. Ne? Jedna od stvari koja ovako zna malo buniti, pa i same novinare, je mora sve biti ujednačeno, sve mora biti jednako.
Pa je tako BBC na primjeru Brexita su rekli da su se opekli, da su možda napravili krivu stvar jer su inzistirali na toj jednakosti za i protiv, pa su imali stručnjaka koji su protiv više nego onih koji su za, ali su ih stavili u egal i onda je ispalo da je to vrlo ujednačeno, a zapravo nije bilo tako. Je li tu možda neka pogreška u toj, inzistiramo na ravnoteži, a zapravo te ravnoteže nema? Pa je. To je jedna česta, ajmo reći, kratica kojom se novinari danas služe, možda čak i redakcije postavljaju oko neko pravilo, moramo imati dvije strane, iz dva razloga. Prvo, lakše je zadržati dojam objektivnosti. Znači, evo, mi ne zauzimamo strane, mi smo oba dvije strane dali priliku da se predstave. Tako je. A druga je stvar što je u moderno doba medija gdje se sve broji u klikovima i gdje se sve gleda, zapravo gdje se najbolje prolaze kontroverze, dosta je uputno suprotstaviti dvije strane, predstaviti ih kako jednako važne i pustiti ljude da se zapravo uzrujavaju oko toga, da oni zauzmu svoje pozicije i da onda navijaju. Pretvaramo zapravo potragu za činjenicama u navijački sport, kao što smo učinili i sa politikom, što je potpuno pogrešan pristup. Apsolutno. Sad tu se postavlja pitanje koliko je onda fact-checking tu zapravo važan. Gdje zapravo netko mora reći gledajte, situacija nije takva, te činjenice pod navodnicima koje su objavljene zapravo nisu činjenice jer i onda ide redom. Nije li zapravo postupak, krenuli smo pilu naopako, nije li u startu trebalo biti tako da imamo sve činjenice pobrojane, pa ljudi zapravo odlučuju jesu li za opciju A, B, C i tako dalje. Dužnost novinara je to predstaviti objektivno sa svime što god pronađe. Postaviti u ispravan kontekst. Tako je. Znači reći imamo ovu tvrdnju, u nju vjeruje 2 znanstvenika, imamo ovu, u nju vjeruje 9842 znanstvenika, imamo ovu tvrdnju, u nju vjeruje Mate iz kafića. Znači, imamo vrlo jednostavno rangiranje, ajmo reći, kvalitete izvora. I to bi trebali raditi novinari u startu. Naši mediji, čak ovi vodeći mediji, su relativno ok po tom pitanju. Znači, ja jako rijetko imam posla sa provjerom činjenica članaka koji su objavljeni recimo na Večernjem, na Jutarnjem, na 24 sata ili na Indeksu. Koliko god ljudi po društvenim mrežama njih vole optuživati za prenošenje lažnih vijesti. Grešaka možda ima kada se prenosi neko ko je u startu rekao neistinu. Pa se onda operu novinari i kažu evo mi smo samo prenijeli šta je on rekao. Novinarski posao bi treba uključivati i provjeru. Znači da li je to stvarno istina što je taj čovjek rekao. Nema veze nismo sve. Ali u redu, po nekakvim standardima novinarskog posla kod nas to je još u redu. Dosta je dobrih znanstvenih novinara recimo u Hrvatskoj koji se trude pažljivo i pametno postaviti kontekst. Imamo opet u Jutarnjem Tanju Rudež, na Indeksu Nenada Jarića Dauenhauera. Ima novinara koji se trude stvarno raditi svoj posao kvalitetno, što im prepoznaju i strane udruge novinara, znanstvenih novinara, ali opet većina one posla koje mi imamo kao provjerivači informacija je zapravo bavljenje sa tim društvenim medijima, sa objavama na Telegram kanalima, na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. Znači, stvari koje objavljuju neprofesionalni novinari, stvari koje objavljuju osobe koje možda na kraju krajeva ni ne postoje. To jest, imamo ime, prezime i fotografiju. Tu fotografiju je mogla napraviti umjetna inteligencija, ime, prezime je mogu izmisliti bilo ko i tvrde stvari. Te stvari je znači najteže opovrgnuti. Znači, oni nešto tvrde, kako sad mi znamo da to je ili nije istina. I tu kreće zapravo posao provjere činjenica. Na koji način to provjeravate? Ovisno o tvrdnji. Znači, prvo gledamo možemo li uopće to provjeriti. Ne mogu se sve tvrdnje provjeriti. Znači, ako neko kaže u mojoj sobi živi nevidljivi ružičasti jednorog, ja oko toga ne mogu ništa. Znači, ili ako neko kaže u mojoj šumi žive male leteće nevidljive vile, kako ja mogu dokazati da nešto ne postoji što niko ne vidi? Nikako.
Ali postoje tvrdnje, znači, koje možemo dokazati. Može neko tvrditi da je, recimo, imali smo primjer, da je mamografija užasno štetna, da je više štetna nego što pomaže, da je to najveći organizirani zločin protiv žena. Bizarna tvrdnja, recimo imali smo jedna osoba iz Bosne je to napravila listu razloga zašto bi žene trebale izbjegavati mamografiju. 10 točaka da, uzrokuje rak, da više žena umire koje su imale mamografiju nego koje nisu imale, da razne tvrdnje. Ta njegova objava, on tvrdi da je doktor, nismo uspjeli naći dokaze za to da je on stvarno doktor. Ta njegova objava je prevedena na jedno 30 svjetskih jezika i proširila se cijelim svijetom. Znači, mi smo imali primjere te iste objave prevedene na portugalski i na španjolski, kroz cijelu Južnu Ameriku, u Sjevernu Ameriku, u Kanadu, nordijske zemlje, Finska, Švedska, Estonija, Latvija, znači po cijeloj Europi, po cijelom svijetu proširila se viralna objava s Facebooka jednog bosanskog DJ-a koji tvrdi da je doktor. To je bio ogroman posao, jer smo mi za svaku od tih tvrdnji morali naći stručnjake i relevantna istraživanja koji govore suprotno. Ili nismo krenuli mi dokazati da to nije točno, mi smo išli provjeriti da li je točno. Znači, da nam je u bilo kom trenutku neki stručnjak rekao ali ovo stvarno je, mi bi to jasno naveli. I čak smo i naveli u samom na kraju članku provjere činjenica da koji svaka druga dijagnostička procedura koja uključuje razinu zračenja, da se treba izvagati koristi i štetnosti. Zašto se ne preporuča se sad svaki mjesec dana ići na mamografiju, nego se zapravo treba pratiti preporuke relevantnih zdravstvenih tijela. Znači za, ne znam, žene od 35 do 60 godina svake 2 godine recimo. Ali činjenice jesu, postoje brojna znanstvena istraživanja da u velikoj mjeri otkrivaju karcinom dojke u ranijim stadijima, kada ga se lakše može liječiti. Dosta tih tvrdnji temeljila se na nestručnoj i pogrešnoj interpretaciji dostupnih studija. Znači, ispalo je kao žene koje češće idu na mamografiju imaju više tumora. Pa to je svrha mamografije, naći te tumore, znači naći ih dovoljno rano, naći ih na vrijeme. Jasno da će žene koje češće idu na kontrolu i češće i naći nešto, nego žene koje odu samo kad je nešto u terminalnoj fazi ili kada postaje već opipljivo i vrlo teško lječivo. Znači, to je primjer jedne zdravstvene dezinformacije koja je bila užasno viralna i koja je bila, ja mislim da mi je trebalo jedno mjesec dana da prođem kroz sve relevantne stručnjake, kroz sva istraživanja, jer se u tom članku, u toj objavi i citirala nekakve tvrdnje. Znači, kao jedno istraživanje pokazalo je da, naravno ne citira koje, ne piše koje. Samo je općenito navedeno. Samo općenito. Na 60,000 žena istraživanja rekli su to i to. Ja sam potrudio se i morao sam naći svako od istraživanja koje vam spomenuo, kako bi mi mogao stručnjak objasniti da li je njegova interpretacija tog istraživanja točna ili pogrešna. To je bio baš velik posao, ali smo uspjeli na kraju. A ima i puno zabavnijih poslova. Ne znam, kad smo dokazivali smo da mjesec postoji. To je bilo. Ok. Dobro. Gore sir, to nije mjesec. Da, ne. Bila je ona pomrčina sunca nedavno u Sjedinjenim Državama i neposredno pred pomrčinu sunca se mjesec uopće ne vidi. Znači, vidi se samo sunce i odjednom nešto prelazi preko sunca. I to je teoretičarima zavjera dokaz da zapravo mjesec uopće nije tamo, da mjesec ne postoji, da to što mi mislimo, jer kako ga ne vidimo na nebu? On sad, nema ga, odjednom prelazi preko sunca. I mi bi sad to trebali popušiti. Mislim, pa koga su oni našli muljati, ne?
I onda mi je Ante Radonić lijepo objasnio da ne vidi seriju osvjetljavano od iza, jer je presvjetlo je nebo i tako. Našao sam još jedno. Znači, kod takvih priča najteže je naći stručnjaka koji se uopće želi upustiti u diskusiju oko takve nekakve tvrdnje. Znači, većina stručnjaka se počne valjeti od smijeha, ne? Naravno, jasno. Tako da je to isto izazov. Na poslu su mi pljeskali što sam našao ljude koji su voljni pričati o tome. Našao sam astrofizičarku Lanu Cerej koja je rekla baš, eto, srećom, bila sam na tjednu znanosti prošlog tjedan, pa sam baš djeci objašnjavala stvari, pa sam u džiru. Pa mogu se sve objasniti. Na vrlo jednostavan način. Da. Slušajte podcast Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. To da li mjesec postoji ili ne postoji doista se čini smiješnim, no međutim tu su velike teorije zavjere od toga da nikad ljudi nisu kročili na mjesec, da je to sve snimljeno u hollywoodskim studijima. Ta elaboracija tih drugačijih mišljenja, reći tako pristojno, ovoga je poprilično složena. Tu je jako puno truda uloženo zapravo da to izgleda doista, to je stvarno, to je činjenica, vama se laže već desetljeće. Ne samo za mjeseca, za jako puno stvari. To je razrađena kozmologija, ajmo reći, teorija zavjera. One su, to jako, postoje stručnjaci koji se bave baš proučavanjem teorija zavjera, ali one su jako zanimljive, jako su otvorene su za spajanje sa drugim teorijama zavjera. Znači, postoji nekakva ultimativna teorija da oni, kogod oni bili, upravljaju našim svijetom za svoje ciljeve i da se ništa ne radi bez njihovog odobrenja. Sad, tu su uglavnom, to je nekad bio George Soros, on je imao svoje prste u svemu, ali nažalost on je prestar, prenemoćan i više im nije dobra meta, pa su se prebacili nevjerovatno na Billa Gatesa. Taman sam htjela reći, vrijeme, da. Mislim da je, sad ću biti malo ciničan, mislim da je najviše mi je žao što on nije Židov, ali pa da onda bude sve u kompletu. Pa da bude sve u kompletu, tako što je Soros bio, ne. Ali ajde, može i Gates, ne? I onda on uvijek nešto Gates i Svjetska zdravstvena organizacija žele napraviti, ne? Imali smo tvrdnje da Bill Gates i Svjetska zdravstvena organizacija žele da vojske svijeta prisilno cijepe pučanstvo u sljedećem valu planirane pandemije koja evo sad će nam doći. Samo što nije. Istina Bog, oni su mislili da će to biti riječ o ptičjoj gripi, ali sad su se vrlo brzo sabrali pa ipak kažu da će biti Mpox. Eto, ni oni ne mogu pogoditi baš sve. Svaki put. Tako je. Da. Koliko je važna uloga urednika u cijelom procesu prije objave nekog teksta ili nekog priloga na televiziji? Koliko je urednik važan? Naime, nekako se stalno zaboravlja da je urednik sporedna stvar, titula koja se bavi papirologijom, a ne zapravo stvarno svojim poslom. Pa urednik bi trebao biti strašno važan. Znači, urednik je onaj koji u konačnici odgovara za taj sadržaj. I dobar urednik je netko tko će prvo upustit će se u razgovor sa svojim novinarom, razumjet će temu koja se obrađuje, da će svoje smjernice, prijedloge, imat će konstruktivne rasprave i poslužit će kao još jedan par očiju i još jedan mozak koji će zajedno raditi na prilogu, snimci, tekstu ili već čemu. Znači, evo na primjeru koji imamo iz agencije France Press, znači, to je bilo takvo osvježenje nakon iskustva sa nekim urednicima u Hrvatskoj. Znači, rad sa stranim urednicima iz globalne novinske organizacije je doslovno užitak. Riječ je o iskusnim, pametnim ljudima koji nemaju prenaglašeni ego, koji nemaju potrebu uvijek biti u pravu, nego jednostavno prilazimo svakom tekstu, svakom zadatku kao imamo zajednički cilj napraviti najbolju, najtočniju verziju onoga što možemo. I u tom cilju nije bitno da sam ja u pravu, bitno da konačan proizvod bude dobar. I bezbroj puta se sjednemo, razgovaramo, jel ti misliš da li nam je ovo suvišna informacija, jesmo li ovdje dobro objasnili ovo što si krenuo objašnjavati,
I taj proces teče u oba dva smjera. Znači, ja izlazim sa prijedlozima, urednici izlaze sa prijedlozima, nije da uvijek jedan u pravu i što najbolje, kad je neko u pravu, ovaj drugi mu to prizna. Znači, poanta je dobro argumentira, dobro raspraviti i doći do nekakvog zajedničkog zaključka. Ništa ne napravimo dok se oboje ne složimo, tako je bolje, stvarno jest. I to je nekakav proces koji bolno nedostaje u većini današnjih online medija, koji, nažalost, eto, zbog svoje, ajmo reći, periodike objavljivanja, zbog činjenice da se mora gurati 100 članaka dnevno, ne može se na taj način pristupati, ali još uvijek bi jedan dobar i odgovoran urednik trebao pažljivo pročitati svaki tekst i imati onaj urednički instinkt da mu se pale alarmi, da mu se pale lampice kad vide samo malo, čekaj, ali ta zemlja uopće nije u Južnoj Americi. Mislim, od najbanalnijih primjera. Jedno te isto, da. Tko konzumira tako veliki broj sadržaja koji se objavljuje zbog tog klika? Naime, tu se često onda zapravo dogodi da u medijima, ne govorim samo o Hrvatskoj, govorim evo recimo na Balkanu, što je postao apsurd, ali bome i u zapadnom svijetu, što je na društvenoj mreži, to postaje vijest. Od toga se radi velika vijest. Ne znam, neki glazbenik je nešto napravio, dijete neke pjevačica je, Isuse Bože, guknulo obe. I od toga se rade vijesti. Je li to hiperprodukcija zapravo i trčanje za klikovima i onda se postavlja pitanje tko to sve čita, tko konzumira tako ogroman broj sadržaja? Puno pitanja. Da, ljudi dok čekaju autobus, dok piju kavu, dok im se djeca igraju u parku, znači društvene mreže i naši mobilni uređaji dizajnirani su zapravo kako bi maksimalno uzeli svaki slobodni trenutak naše pažnje. Sad ću se malo samo lamentirati ću činjenicu kako nekad kad nam je znalo biti dosadno, kada nismo imali instant distrakciju svake sekunde, ljudi bi se malo zamislili, razmišljali bi što bi mogli kreativno napraviti, što bi mogli u svom životu, stvarali bi nekakve možda planove za budućnost, radili bi smišljali bi roman, smišljali bi nekakvu kreativu policu koju bi mogli napraviti. Danas jednostavno ljudi si otvore mobitel i samo surfaju. I znači scrollaju, vrte te prizore na mobitelu dok im nešto ne padne u oko. Padnu im najčešće stvari koje su catchy, koje imaju clickbait najvjerovatnije, ali znači nekakav naslov, nešto što čovjeku postavlja jedno pitanje na koje on mora znati odgovor, ili teza koja će ga jako naljutiti, uzrujati, ne mogu vjerovati da se to dogodilo, ne mogu vjerovati da su to napravili. Znači, to su stvari koje privlače našu pažnju. Mi imamo, znači, mašinu za permanentnu ljutnju. I to je, mi vrtimo te vijesti i uzrujavamo se. I samo si podižemo si tlak i onda najgore kad nas nešto dovoljno naljuti, mi to dijelimo dalje jer želimo da se drugi, smatramo da se svi trebaju ljutiti kao i mi, da. Tako je. Kako prepoznati pristranost u izvorima vijesti? To se nekako onako malo provuče, ali ima toga dosta. Pa najlakše nije lako prepoznati. Najbolji način za prepoznat je nedostatak konteksta. Znači, kada se ne možemo nikog optužiti da nešto radi namjerno, ali možemo primijetiti da nekim tvrdnjama fali kontekst, da su neke stvari postavljene izvan konteksta. Znači, upravo tako, evo, imali smo primjere gdje su katolički portali u Hrvatskoj objavljivali vijest o ovom irskom učitelju, gdje je on predstavljen zapravo u isključivo vlastitim riječima, u vlastitom kontekstu. Znači, on je veliki heroj, borac za pravdu i protiv sumanutih rodnih ideologija. Tako je, protiv zlih rodnih ideologija, bez ikakvog konteksta zapravo šta je dovelo do toga i ko je ta osoba inače. Znači, to je osoba koja je vodila kampanju protiv istospolnih brakova, koja je radila po vlastitom priznanju. Znači, pročitao sam 24
sudske presude na više od 40 stranica svaka, cijelu knjigu zapravo njegovog slučaja. On je na sudu priznao da je radio lažne internet portale za kampanje političara kojima se protivio. Znači, napravio je kampanju za gay senatora irskog koji se bio kandidirao za predsjednika. Napravio je taj za predsjednika.com i na tom portalu koji je zapravo izgledao kao da je portal kampanje za predsjednika te osobe, on je objavljivao vijesti o tome kako je on homoseksualac. Znači, on se upušta u dezinformacije po vlastitom priznanju već godinama. Isto tako je za tadašnju ministricu obitelji i djece radio stranicu koja je izgledala kao da je stranica za promociju njenog ponovnog izbora, a zapravo se optuživala je da je vještica, da se bavi vikanstvom, da se bori protiv homofoba, da nameće LGBT ideologiju i tako dalje. Znači, čovjek je moraju na sudu to priznati jer su ga suočili sa dokazima da je to radio. On je trošio masovne novce. Njegova obitelj potrošili su ove godine preko 30.000 eura promovirajući na Facebooku snimke članova obitelji kako dobacuju i maltretiraju visoko rangirane irske političare. Znači, oni su od toga napravili biznis, jer će hrpa ljudi njima donirati, slat novce, jer se oni bore za pravu stvar. Ne? I to je, znači, dva su glavna izvora dezinformacija, povoda dezinformacija, koji su čak znaju biti spojeni, a to su novac i ideologija. A često ta ideologija bude tu samo zbog novca, jer je lakše doći do novca. Dezinformacije se šire i o sukobima koji se događaju, ali tu je ono što bi se reklo game level up. Tu je ipak malo ozbiljnije, puno profesionalnije i stvarno te informacije koje se zapravo dijele izgledaju doista kao stvarne. Tu je uključen i deepfake, dakle puno toga je, dakle, cijeli posao. Tu bude baš vrhunskih operacija. To se vidi da su radile obavještajne službe ili ljudi povezani s obavještajnim službama. Znači, primjerice u Istočnoj Europi kružile su prilozi francuske televizije 24 sata o tome koji je kao razotkrio kako je ne sjećam se koja je točno bila priča, ali kako je zapravo neki ukrajinskom umjetniku su platili Francuzi, francuska televizija, da crta grafite protiv Zelenskog, kako bi se kao prikazalo da se protive Zelenskom, bla, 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 kao da razotkriju potku neke priče. S time da to uopće nije bio prilog francuske televizije. Francuska televizija taj prilog nikad nije snimila, nego su iskoristili njezin logotip, njezinu odjevnu špicu, unajmili su glumce koji su glumili voditelje i tog navodnog ukrajinskog umjetnika i puštali tu snimku, znači, izvan Francuske, jer ljudi u Francuskoj bi znali da to nije s francuske televizije. Ali kad neko to vidi u Hrvatskoj, recimo na Telegram kanalima se dijeli, evo, i francuska televizija priznaje da se to dogodilo. Znači, ovo je ugledan izvor. Imali smo tako isto primjere i sa navodnim prilozima BBC-a, sa navodnim prilozima CNN-a, gdje se napravi kao da je neka stvarna vijest i onda se pušta u drugim državama gdje te institucije nešto znače. I onda sad svi vide, ok, znači, evo, to sad stvarno je, jer evo je francuska televizija to prenosi. Ali nije francuska televizija. Kolegica je fantastičnu istragu napravila toga, čak je uspjela naći glumca, identificirala ga je kao pripadnika civilne zaštite nekog sjeverno-sibirskog grada. Našla je čak njegove fotografije u vatrogasnoj uniformi sa njegovim pravim imenom i prezimenom preko prsa. Tako da svaka čast, ne znam jel bi svako mogao, ona je stvarno vrh u pretrazi fotografija na internetu, ali uspjela je naći, znači, čovjeka koji lažno tvrdi da je Ukrajinac u Francuskoj, a zapravo je Rus u Sibiru. Koliko novinari moraju biti osposobljeni zapravo sad i za takve digitalne pretrage u fact-checkingu, jer to nije, sami ste rekli, to nije jednostavno. Nije. Internet je zagušen informacijama i sadržajem, i ja reći smećem od sadržaja.
Pretraživači, znači i Google, i Bing, i svi ostali su, njihov primarni cilj nije pomoć vama da nešto nađete, nego pomoć njima da vam ponude oglase. I zapravo nisu dizajnirani za ono što je nama najbitnije, recimo naći reverse image search, znači naći originalnu verziju nekakve fotografije koja kruži. Moramo se snalaziti, moramo izvoditi različite trikove. Znači, neke fotografije pretražujemo sa 7, 8, 9 različitih stranica za pretragu fotografija da bi možda našli original ili nešto što je dovoljno slično originalu. Da bi nas odvelo na nekakav portal ili neki forum iz, 10 godina star, da bi našli tu sliku, da bi na tom forumu onda prateći razgovor na forumu probali naći originalni izvor te slike. Kružila je recimo slika Zelenskog sa nacističkim tetovažama. To isto bio posao dok se nije zapravo našla prava fotografija pravog neonacista sa nacističkim tetovažama koji ima drugačiju glavu. Znači, postalo jasno da je glava Zelenskog namontirana. Nakon duže pretrage našli smo i originalnu fotografiju Zelenskog s koje je preuzeta ta glava. I onda možemo napraviti usporedbu i reći, ok, glava je od tu, tijelo je od tu, ovo nije stvarna fotografija Zelenskog. Sa umjetnom inteligencijom imamo puno veći problem. To je bilo moje sljedeće pitanje. Dobro. Jer tu ne postoji original verzija. Da. Znači, ono što smo mogli raditi, što je kad palilo, znači, recimo Midjourney, koji je jedno od najpopularnijih alata za raditi fotografije, to je za raditi slike umjetne inteligencije, on je to radio na Discordu, znači na javnom kanalu, gdje je bilo ko mogao pretraživati te slike, mogao je otići gledati kako su rađene. I onda je mogao naći, recimo, original te slike u tim chat roomovima Discorda. Ali je Midjourney sad počeo omogućavati ljudima i da rade privatno ove fotografije unutar svoje aplikacije. Da ne govorim da postoje i recimo Stable Diffusion, koji je program koji svako može skinuti na svoj kompjuter i samostalno raditi deepfake-ove, bez ikakvog javnog uplitanja, bez uopće sudjelovanja neke firme u tome. Znači, ovaj DALL-E koje koristi ChatGPT ili Midjourney, njih, ajmo reći, firma upravlja s njima i postavlja neka ograničenja na njih. Nećemo staviti, slike poznatih političara, nećemo staviti slike slavnih osoba u kompromitirajuće položaje. Ali Stable Diffusion se može bilo ko instalirati na svoj kompjuter i raditi bilo šta. Doslovno bilo šta. Sad, kako dokazati da nešto nije original? Još nisu savršene slike, pa možemo tragati za artefaktima, znači prst viška, krivo kadriranje. Umjetna inteligencija još uvijek ne razumije u potpunosti ljudsku anatomiju. Oni rade slike koje izgledaju našem oku stvarno, ali kada se malo razmisli pa shvatimo sam malo rame nikad ne bi moglo biti postavljeno tako u odnosu na vrat kod pravog čovjeka. Pa nam je takve stvari onda jasnije. Ili ruka se nikad ne bi mogla ovako okrenuti bez da je uganuta. Možemo naći tragove u recimo znakovima u pozadini, zato jer stvari koje radi kao background umjetna inteligencija ne trudi se previše oko njih. Pa onda možemo vidjeti da umjesto stop piše pok ili nešto takvo. Ili ime ulice vidimo da je potpuno izmišljeno, da su slova, brojke i da ne postoji. Tu možemo još zaključiti da je riječ o umjetnoj inteligenciji. Za pažljivo osmišljene slike ne možemo. Onda jednostavno moramo se probati osloniti na samu priču. Šta nam želi reći ta priča? Da je netko bio negdje. Imamo li mi dokaza da on bio negdje drugdje u to vrijeme kada se to tvrdilo? Znači, one stare sudske zapravo trikovi, ne? Imali alibi. Postoje alati, razvijaju se, AFP čak u partnerstvu sa nekim firmama koje se bave umjetnom inteligencijom za stvoriti alate koje mogu prepoznavati da li je riječ o kreaciji umjetne inteligencije. Ali to nam nažalost može biti čisto informativno, ali ne može biti dokaz. Jer ništa nije 100% sigurno. Znači, može neko slikat mene pa da alat kaže ovo tu je
ovo tu ga je napravila umjetna inteligencija. Cilj je napraviti alat koji neće imati lažne pozitive, znači koji neće lažno tvrditi da nešto napravila umjetna inteligencija, ali takve alati onda neizbježno često ne mogu prepoznati umjetnu inteligenciju. Znači griješe u suprotnom smjeru i onda će reći, a ne znam, čuj. Ali kada bismo mogli dokazati i razviti jedan alat koji će barem u nekoj mjeri prepoznavati slike napravljene umjetnom inteligencijom, to bi jako puno pomoglo. Neki od tvrtki koje rade umjetnu inteligenciju stavljaju watermarkove, stavljaju nevidljive tragove da je riječ o umjetnoj inteligenciji, ali opet ništa nam to ne znači. Imamo Stable Diffusion, imamo puno njegovih forkova, ljudi rade doslovno kod kuće, a kamoli obavještajne agencije i organizirane puno veće resurse od toga. Društvene mreže, umjetna inteligencija, dezinformacije, jako puno toga se zapravo događa, neću reći samo u zadnje vrijeme, ali u zadnje vrijeme se to baš je to vidljivo. Kako stati na kraj zapravo svemu tome? Može li se, s obzirom da je platforma otvorena svima? Pa, Europska unija radi na tome da su platforme dužne zapravo više odgovarati za svoj sadržaj. Kako će to funkcionirati, hoće li funkcionirati, vidjet ćemo. Mislim, nešto se... Optimalno rješenje bilo bi imati visoko educiranu populaciju koja od malih nogu uči kako razaznat pokušaje dezinformacija, koja će razaznat već po tipu vijesti i po načinu na koji se ona prezentira da trebaju biti sumnjičavi. Ali to je utopija. Mislim, ja ne mogu zamisliti da ćemo u Hrvatskoj sad učiti djecu u 3. razredu, da ćemo imati predmet medijska pismenost i da će onda djece učiti ako vam neko kaže pogledajte ovu čarobnu jabuku, kako ćete provjeriti da li je stvarno čarobna? Mislim, Da medijska pismenost se svodi na upoznavanje sa medijima i tu priča počinje i završava. Tako je. Znači, mi moramo naučiti cijelu populaciju da se ne može vjerovati svemu na internetu. I to nije dosta. Moramo ih naučiti, jer možemo reći, nemojte vjerovati ničem i točka. Ali ako neko ne vjeruje ničem, onda opet nema nikakve korisne informacije. To je jedna od ciljeva kampanje dezinformacija je baš to, dovesti sve u pitanje. Znači, natjerati ljude da sumnjaju u sve, da ne postoji istina, da su sve informacije sumnjive i da zapravo ti možeš birati šta ti se najviše sviđa. Bitno je naučiti ljude kako razlučiti čemu se može vjerovati ili šta je, ako ništa drugo, vjerojatnije od drugoga. Znači, kad će, ne znam, kad će vlade lagat, kad će nevladine organizacije lagat, kad će policija lagat, svi kad lažu. Ali šta je vjerovatnije u kojem slučaju? Znači, hoćemo li ipak radije vjerovati Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo ili DJ Bobanu iz Kladuše? Mislim, to moramo napraviti. Prije bi rekla Zavodu za javno zdravstvo, ali s današnjom publikom rekla bi da je DJ... Tako je, šta ne žele da znamo. To je uglavnom pitanje ljudi. Nekada nije bilo tako. Nekada se vjerovalo medijima, nekada se vjerovalo onome tko je bio na ekranu i rekao ok, danas je tako, tako i tako. Stručnjaci koji su govorili to. Međutim, danas, kad iz ove perspektive gledamo, kritičari će reći, to je sve bilo jednoumlje, svi su morali misliti isto i samo je bio jedan kanal informacija. Nije baš tako, ali nekako je bilo ipak malo vjerodostojnije to što se objavljivalo, nije se objavljivalo bilo što. Tako je. Mislim, mi danas imamo bezbroj perspektiva. Stvar je u tome da ako ja želim vjerovati da ljudi, da nema mjeseca i da ljudi guštari potajno vladaju Hrvatskom narodnom bankom, ja ću vjerojatno naći izvore za to. Ja ću naći nekog ko to tvrdi. Mislim, imamo tu taj problem što klasični mediji su bili napravljeni, mislim, da se razumijemo, i klasični mediji gube svoju kredibilnost i svoju publiku s razlogom, jer svi su oni ekonomski ograničeni zapravo. Nemamo medije kao, jako su rijetki neprofitni mediji koji imaju nekakav veći doseg. Svi vodeći mediji moraju živjeti od nečega.
Nekad je to bila prodaja novina svojim čitateljima, pa si radio novine za čitatelje. Ali danas je glavni izvor prihoda su reklame. I ti radiš novine da bi prodao reklame. To jest radiš portal i objavljuješ vijesti da bi prodao reklame. Šta prodaje reklame? Broj klikova. I ti si prisiljen masovno stvarati klikove da bi što više ljudi došlo na tvoj portal, da bi ti onima koji prodaju reklame rekao, gledajte koliko ljudi dolazi na moj portal, reklame na mom portalu moraju koštati toliko i toliko. Tako da se oni natječu senzacionalizmom i clickbaitom i eto, ne baš previše provjerenim tvrdnjama za svoj sadržaj, za svoju pažnju. S druge strane imamo društvene mreže poput, ne znam, TikToka ili YouTubea, gdje ljudi, činjenica je, zarađuju ovisno o tome koliko ih se gleda. I da oni ne moraju ni vjerovati ono što pričaju, ako oni znaju da će oni imati dovoljno publike, oni će pričati ono što će im dovesti najviše publike. Znači, isto, eto, još jedna istraga, imali smo snimku koja je kružila po Hrvatskoj, isto je bila dosta viralna, neko je razrezao hrenovku, stavio je pod mikroskop i pod mikroskopom je vidio ličinke, kako plovaju, nekakve glistice, nešto strašno. I kao, eto, jeste li znali šta se nalazi u hrenovci? Pa nećete je više nikad jesti. To je bilo strašno viralno, jer ljudi, Isuse, odvratno, pa nisam ni znao. I napravili smo istragu, tražili smo odakle uopće izvor tog videa i našli smo jedan TikTok kanal na kojem je čovjek koji se bavi mikroskopijom. I točno vidimo progresiju, kako je on shvatio, šta je on htio napraviti, a šta je on na kraju radio. Znači, prva 3-4 videa na njegovom kanalu bila su voda iz jezera pod mikroskopom, voda iz kruh pod mikroskopom. I to su bili normalni lijepi videi na kojima stvarno pod mikroskopom gledamo nešto zanimljivo i zgodno je. I oni su imali, ne znam, 200 pogleda, 700 pogleda, 1200 pogleda. I onda je napravio video snimka iz WC-a u kom su bile ličinke i to je bilo, ne znam, 150,000 pogleda. I čovjek je potom počeo stavljati ličinke u sve. I svaki njegov sljedeći video je bilo kao, evo, pogledajte čokolada izbliza i onda zoomira čokoladu, u čokoladi ličinke. Da. A čovjek je zapravo imao, mislim, to su nam kasnije, i tu smo se isto mučili, nadstručnjaka koji će nam o tome pričati. Na kraju nam je pomoglo Hrvatsko mikroskopsko društvo i tražili smo biologe koji bi nam veterine koji bi nam bili u stanju potvrditi kakve su to stvorenja. To su bile nekakvi kolutičavci, neke bluci koje čovjek imao spremne u maloj Petrijevoj posudici i onda bi samo njih stavio na kraju različiti razinama bi zoomirao, pa bi onda prvo zoomirao, recimo, hrenovku, uzeo bi komad hrenovke, ovako bi je povukao po tepihu ili po nečemu, da bude puna dlaka i prašine i svega, pa bi onda, kako je to zmazano iznutra, i onda zadnje razina povećanja stavi Petrijevu. Tako je. I znači čovjek si napravio posao od toga. On je dobivao stotine tisuća pogleda, to njemu donosi zaradu, a ljudi se užasnu. Isuse, šta ima u čokoladi, šta ima u hrenovkama, šta ima u ovoj hrani, u jajima, u ne znam. Internet je omogućio puno toga dobroga, albome i lošega, ali puno posla za fact-checkere. Barem nešto, da. Dobro dok ima posla. Da. Hvala vam puno na gostovanju, ovo je bio jako zanimljiv razgovor i hvala puno na vrlo slikovitim primjerima. I drugi put. Hvala. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti.